analitičko istraživanje. Istok Cive nema odgovora. Iska i Duka pak pozivao navijače da se suzdrže od svih oblika mržnje, nasilja i diskriminacije. HGK Red kontinuirano i aktivno iznosi svoje stavove i predlože rješenja na nivou institucija. Kao klub s najvećim posjetom na domaćim i gostujućim utakmicama, najzainteresiraniji smo za rješavanje spomenute problematike, a kao organizator poduzimamo sve mjere propisane zakonom i važećim pravilnicima. Transparent je uslijedio nakon prošlog tjednog perioda među sredinama. Četiri policajca su odvješćena u napadu bocama, a navijači su objavili video u kojem je kazna na Twitteru. Kada se udara palicom, Da radi se o složenom uvrhu